U Koprivnici se po 15. put obilježava Europski tjedan kretanja, inicijativa posvećena održivoj mobilnosti, koja ove godine u fokus stavlja multimodalnost uz poruku izaberi, promijeni, kombiniraj. Građani su pozvani da tijekom tjedna odaberu održivu mobilnost, hodanje, vožnju biciklom ili javnim prijevozom, umjesto da po navici upotrijebe automobil. Dakle, vrlo često i sami smo svjedoci toga da u svom ponašanju se koristimo nekakve uzorke o kojima čak i niti ne razmišljamo. Naše uobičajene načine putovanja izabiramo bez da razmišljamo da li nam je takav način najbolji za ono što je cilj našeg puta toga dana. Najčešće je izbor automobila takva jedna automatska aktivnost gdje ne razmišljamo uopće o tome da možemo do cilja stići i na neki drugi način. Europski tjedan kretanja je upravo tjedan u kojem trebamo razmišljati na takav način, prije svega o sebi, o svom zdravlju, o svojoj dobroj formi, a onda naravno i o okolišu i o nekim širim pitanjima. Prema tome, barem ovoga tjedna nastojimo u ovako prekrasnom jesenskom okružju izabrati nešto drugo umjesto automobila. Održiva mobilnost pogoduje zdravlju, sigurnosti i očuvanju okoliša, štedi resurse i čini na život kvalitetnijim, a grad ugodnijim i sigurnijim za sve, kazala je gradonačelnica Koprivnice Vesna Želježnjak, te je dodala kako zahvaljujući projektu Civitas Dinamo, kojemu će biti posvećen jedan dan u tjednu kretanja, imamo električne automobile i bicikle, a uskoro kreće i prijevoz električnim autobusima. Također je potpisala povelju Europskog tjedna kretanja za 2015. godinu. Koliko smo bili prije svih u razmišljanju o smanjenju emisije CO2, o zdravlju, o našim najmlađim sudionicima u prometu, pa do najstarijih sudionika i isto tako i ljudi koji imaju otežana kretanja. Ono što je bitno reći da grad Koprivnica dobiva ili je dobio već mnoge nagrade za obilježavanja tjedna bez automobila. Znači, prije samog stupanja u Europsku uniju mi smo dobivali nagradu, to je bilo 2007. godine kada smo dobili nagradu. To nešto govori o razvoju grada Koprivnice, o razmišljanju grada Koprivnice i svemu onome što grad Koprivnica čini da nam zrak bude čišći, da ne zagađujemo okoliš, da mislimo i na zdravlje svih dobnih generacija koje žive u gradu Koprivnici. Naravno, ono što je bitno reći da je to i projekat Civitas Dinamo, koji projekat traje već pet godina, dvije godine pripreme i tri godine evaluacije. Sami ste svjedoci svega onoga što smo učinili vezano za Civitas Dinamo, a koji nam sve ovo isto tako omogućava tjedan ne bez automobila, ali tjedan bez emisije CO2, vezano uz same automobile, električne automobile, pa sve do autobusa na električnu energiju. Tjedan dana zanimljivih i poticajnih aktivnosti motivirat će građane svake životne dobi i povezati tisuće sudionika u promociji održive mobilnosti, pojasnila je koordinatorica inicijative Helena Hečimović, te je predstavila ovogodišnji program. Započet ćemo u srijedu 16. To će biti dan kretanja i zdravlja. Promoviramo kao i uvijek Koprivničke staze zdravlja, koje su isto tako rezultat jednog našeg projekta, a koje nas podsjećaju svakodnevno građane svih generacija da imamo u gradu sigurne staze kojima se možemo kretati i da je dobro da ih izaberemo na svom putu, na posao, u školu ili pak za obavljanje svojih svakodnevnih aktivnosti. U tome će nam pomoći škole i vrtići koji će se kretati posebno stazom oko placa, treba im naravno i neko vrijeme da do te staze stignu. Odgovarat će na neka pitanja u vezi sa zaštitom ozonskog omotača i dobivati prigodne nagrade
projekta Civitas Dinamo, a na kraju će ih počastiti komunalac sa svojim partnerima na dječjem igralištu na gradskoj tržnici. Biće tu i vježbi u gradskom parku, a bit će bome i vježbi na gradskom trgu, gdje će nas svojim vježbama, plesom, pjesmom zabaviti neumorne mariške i dom za starije i nemoćne, koji će toga dana izaći u šetnju i zadržati se na Zrinskom trgu. Isto tako, istog dana imat ćemo i nekoliko emisija na radio postajama vezanim uz kretanje i zdravlje, jer znamo da ono što savjetuju liječnici, mnogo češće malo bolje slušamo nego dok to savjetuju neki drugi stručnjaci ili amateri. Drugi dan, 17. dakle u četvrtak, imamo dan javnog prijevoza. Mi smo našim partnerima dosta naivno obećali da će se toga dana provozati električnim autobusima. Međutim, onda smo bili upozoreni na to da električni autobusi nisu opremljeni posebno za prijevoz djece i djece koji moraju imati posebne sigurnosne elemente, pa će se djeca kretati stazom, odnosno pilot linijom budućeg gradskog prijevoza od kampusa do Starigrada običnim autobusima, dakle onima koji služe za prijevoz djece. Do toga dana nadamo se da će nam sa servisa stići električni autobus koji je prošao kroz ovo ljeto 1000 km pokusne vožnje i otišao na svoj redoviti servis. Na predstavljanju električnog autobusa bilo je rečeno da tu treba dosta preinaka i da treba dosta posla da se takav jedan električni autobus osposobi. Mi se nadamo da će do tada doći, a ako ne, sigurno će doći do kraja mjeseca kada bismo krenuli sa linijom javnog prijevoza. Obilježavanju Europskog tjedna kretanja pridružit će se brojne udruge, ustanove, vrtiće i škole svojim posebnim programima. 17. imamo jednu također tradicionalnu aktivnost, a to je šetnja sa planinarskim društvom Bilo, koje nam svake godine organizira u popodnevnim satima, dakle šetnju Koprivnicom, i to po ruti koja vodi uz one zgrade i ona mjesta koja su značajna u povijesti ovog našeg gradskog planinarskog društva, pa pozivamo građane od 17 sati s polaskom sa Zrinskog trga na jednu laganu šetnju poviješću Koprivnice i poviješću planinarskog društva Bilo, koje, kao što znamo, je vrlo, vrlo staro i obiluje brojnim aktivnostima, pa i to na neki način, evo, doprinos tome da se sjetimo kako imamo vrijedne planinare koji značajno utječu na svijest naših najmlađih i ostalih građana. Zatim nam slijedi u petak grad za dan zelenih površina, kada će opet vrtići i škole imati brojne aktivnosti vezane uz zelene površine grada i zelene površine oko grada, ali toga dana imamo i 10. tradicionalnu utrku invalidskih kolica. Po tome smo zaista jedinstveni. Ja moram reći da je to nešto što je u našem gradu zvuči tako obično i tako uobičajeno, a gdje god se pojavimo i kažemo da imamo utrku invalidskih kolica, ljudi se nevjerojatno čude kako smo uspjeli tako nešto organizirati, jer osobe sa invaliditetom su ovdje zaista na prvom mjestu, oni su i organizatori i sudionici ove utrke i zaista je s ponosom provodimo, evo, punih 10 godina. Ja se posebno zahvaljujem, dakle, udrugama osoba s invaliditetom koje sudjeluju u ovoj utrci i koje nam iz godine u godinu pomažu da ova utrka zaista na najbolji način prezentira naš grad. Isto tako ćemo imati ponovno i planiran aerobik za djecu u gradskom parku, a u popodnevnim satima Muzej grada Koprivnice organizira jednu zgodnu manifestaciju koju su nazvali Njam Njam Fest. To je druga od radionica vezanih uz zdravu hranu.
koja će se održati u Jagnjedovcu, a od Zrinskog trga će u 16.30 krenuti takozvana obiteljska biciklijada, ili kako ju u našem gradskom uredu zovu Babska. Jer su nam naše kolegice skrenule pozornost prije nekoliko mjeseci da one biciklijade koje tradicionalno organiziramo, da su više manje namijenjene onima koji su u formi, koji su u stanju proći bez problema 20 pa i više kilometara na biciklu, a ovo će biti jedna lagana biciklijada namijenjena, dakle, svim generacijama, a ono što je zanimljivo isto tako je da će završiti na ovoj radionici zdrave hrane, gdje će se nešto fino moći i probati. Pa ja pozivam naravno i sve vas, ali prije svega građane Koprivnice koji u petak popodne žele aktivno provesti nekoliko sati u vožnji biciklom. Zatim imamo sljedećeg dana, to je u subotu, isto tako jedan veliki događaj u gradu za igru i rekreaciju. Uz dan igara, neka odrastanje bude dječja igra, Saveza društava Naša djeca, bit će tu niz zanimljivih igara za cijelu obitelj, prema tome pozivamo sve građane da nam se pridruže u subotu prije podne na Zrinskom trgu. Istovremeno da se pripreme i za košarku, uličnu košarku, koju će nam omogućiti ženski košarkaški klub od 13 sati također na Zrinskom trgu. Ovdje će biti naravno s nama, ja ne znam više koji puta, ali sigurno više od 10 puta, udruga slijepih koja će prezentirati svoju aktivnost Biti slijep na 5 minuta, koja je također od nacionalnog značaja i svake godine cijeli niz nas građana koji nemamo, koji ne dijelimo ove probleme, vidite da ja polako ulazim u tu kategoriju onih koji imaju te probleme, pokazuju nam i osvještava nas kako je teško onima koji ne vide i kako oni doživljavaju svijet mnogo drugačije nego mi, prema tome potrebna im je pomoć i potrebna je naravno svijest o tome. 20. rujna u nedjelju opet tradicionalno održavamo dan, na dan bicikla i biciklizma, memorijalnu utrku Joža Horvat u sjećanje na našeg poznatog promotora biciklizma i biciklistu Jožu Horvata. Organizira je biciklistički klub Koprivnica i kreće se u 10 sati sa Zrinskog trga. Ponedjeljak 21. rujna bit će posvećen projektu Civitas Dinamo uz otvorenje izložbe fotografije Dobar grad i objavu fotonatječaja za studente svih gradova mreže Civinet. Posljednji dan manifestacije, utorak 22. rujna, bit će dan bez automobila, kada će za automobilski promet biti zatvoren Zrinski i Florijanski trg te Nemčićeva, Generalićeva i Svilarska ulica od 6 do 16 sati. Najmlađe će zauzeti taj prostor i oslikati ga, a svojim će se aktivnostima predstaviti i sportske škole koje djeluju u Koprivnici. Također, tijekom cijelog tjedna održat će se natjecanje za tvrtke i ustanove s više od 10 zaposlenih u dolasku na posao bez automobila. Predstavljen je novi projekt koprivničkog poduzetnika Ready Steady Go, koji je usmjeren na pružanje pomoći mladim poduzetnicima i obrtnicima u pokretanju vlastitog posla. Projekt se provodi u partnerstvu s udruženjem obrtnika Koprivnica, a vrijedan je nešto više od 306 tisuća kuna, od čega Europska unija kroz Europski socijalni fond sufinancira 95%. Koprivnički poduzetnik na tragu ovoga i temelji svoj rad i napore, te svakom pojedincu poduzetniku pruža alate, informacije, znanja, mrežu poslovnih kontakata, projekte sa posebnom brigom i nastojanjem da apsolutno svaki projekt bude realiziran, odnosno da se ideja ostvari i pretvori u uspješan posao. Zamjenik koprivničke gradonačelnice Mišel Jakšić istaknuo je pozitivne promjene u koprivničkom poduzetništvu. Nakon doista dugo godina, nakon dugo vremena, nakon 6-7 godina imamo prve brojeve na kojima možemo reći da pokrenuli smo se, idemo naprijed, izlazimo iz krize. Zato mi je izuzetno drago što su s nama danas ljudi iz Udruženja obrtnika, jer prošla godina je bila prva nakon 6 godina gdje smo imali više otvorenih nego zatvorenih obrta u našem gradu.
Prošla godina je prva gdje smo imali rast broja poduzetnika po FINA-inom izvještaju. Prvi puta nakon 6 godina smo narasli sa 470 na 531. Pali smo u stopi nezaposlenosti na podatke pa čak i iz predkriznog razdoblja, a i nakon dugo vremena imamo nešto više novo otvorenih radnih mjesta nego godinu prije. Mogao bi sad pričati o rastu izvoza, o rastu prihoda, o rastu dobiti u gospodarstvu grada Koprivnice, ali mislim da ne trebam posebno objašnjavati koliko smo se pokrenuli, koliko smo krenuli naprijed ako smo po veličini 18. grad u Republici Hrvatskoj, a po snazi gospodarstva smo 8. i činimo 55% gospodarstva Koprivničko-križevačke županije. Da, zahvaljujući ovakvim programima, zahvaljujući građanima ovoga grada, zahvaljujući udruženju obrtnika, Koprivnica ne da je danas pokretač jednog motora razvoja ne samo ove županije, nego i cjelokupno ove regije. I vidim tu podosta i poznatih lica, hvala Bogu, i kad sve ovo vidim, uvjeren sam da je to samo jedan od onih početnih koračića za još snažnije iskoračavanje iz krize, prevladavanje krize i ostvarenje onih rezultata koje smo si zacrtali da želimo ostvariti, a to je da konačno i u gradu Koprivnici, s obzirom na današnju strukturu gospodarstva, okrenemo taj trend. Projektne aktivnosti bit će organizirane tijekom 2015. i 2016. godine, a tematizirat će motivirano za pokretanje posla, karakteristike idealnog zaposlenika, dobru ideju i tajne uspješnih poduzetnika.